Oni možda nisu potrebni jedan drugome kao što to tvrde Merla i Nina, ali se još uvijek hrabro drže zajedno. Pozdravimo velikim pljeskom Leona i Dominika. Eight and nine. Eight and nine. I u sudačkoj nadoknadi je bilo. Ne, ovo treba vidjeti na usporenoj snimci. Ovo se ne broji, ovo se ne broji. Nena, ti još uvijek misliš da bi dečke trebalo razdvojiti? Ne čujem. Da li ti još uvijek misliš da bi dečke trebalo razdvojiti? Da. Obrazloži. Pa evo, to svojim riječima. Rekla na audiciji. Očito ni Merla nije za tu simbiozu. Meni se svidio prvi dio vaš.